Projekt Držić Spera Radića predstavljen je jutros u gimnaziji Dubrovnik. Riječ je o suradnji osnovne škole Braće Radić iz Zagreba i gimnazije Dubrovnik. I učenici ove generacije, oni su danas šesti razred i u ovim pandemijskim godinama uistinu su radili, sudjelovali u radionicama i Šekspir, hrvatski Šekspir koji su predstavili u biti na Erasmusu kad smo bili domaćini u 12. mjesecu 2001. gdje su naučili Evropljenje pjevati i Dubrovačku kalendu i penganje jaja, a ujedno su ih upoznali sa Držićevim djelima. Učenici su sudjelovali i na radionici pod nazivom Svijet Držićevih Indija. S obzirom na to da su Držićeva djela pisana starim dubrovačkim jezikom, upravo je cilj kroz ovaj projekt i radionice djeci približiti Držićev jezik. Učenici i kroz sve te radionice, znači i radiodramu i likovnu radionicu, i predstavljanje i dramsku radionicu, on im se približava i uistinu ga zanimljivo im je, osobito ova autentična mjesta gdje je sam Držić stvarao, bila su im, ovaj posjet Dubrovniku mislim da će im ostati usjećan u cijeli život, a puno toga su naučili. Osnovnoškolce iz škole Braće Radić posjetili su i učenici iz Turske, Grčke, Italije, Španjolske. I onda smo ih učili pjevati Dubrovačku kolendu i pengati jaja. Je li bilo teško učiti pjevati? Pa je, ali oni su se brzo pohvatali i onda smo svi zajedno pjevali na kraju. Što su oni vas naučili? Pa oni su isto nas naučili neke pjesme na njihovom jeziku isto i pričali smo o raznim temama. I do sad smo imali nekoliko radionica u kojima smo upoznavali kao Držića i sve što napravio. Koja ti je radionica bila najzanimljivija? Svijet Držićevih Indija. Jer tada smo bili radili zdjelice od papir-mašeja i oslikavali ih sa nekim motivima. Učenici osnovne škole Braće Radić uz pomoć Ministarstva znanosti i obrazovanja imali su priliku doći u Dubrovnik, provesti 3 dana i posjetiti sve lokalitete gdje je Držić stvarao. Projekt ne može trajati samo jednu godinu, nego stvarno traje već dugi niz godina i stalno se nadograđuje. Tako ove godine imamo tu likovnu radionicu koju smo stavili u kurikulum gdje učenici slikaju ono što su pročitali u Držićevim djelima. Tako su učenici gimnazije Dubrovnik u sklopu ovog projekta osmislili turističko vođenje po Lokrumu za učenike iz Zagreba. Pripremili su i dramsku izvedbu za koju učenica Nives vjeruje da će sve dobro nasmijati. Zanimljivije je definitivno bilo samo planiranje tog turističkog vođenja i možda najteži dio je bilo smišljanje rute koji trebamo obići da ne zaobiđemo nešto što je od značajne važnosti. Kroz ovu istraživačku nastavu zagrebački osnovnoškolci posjetili su i znamenitosti grada Dubrovnika, a svoj boravak zapečatili su posjetom Lokroma i vidjeli ono što su dubrovački gimnazijalci pripremili za njih.